Ja kad bi nekad išao na razgovore za posao u početku, onda bih morao objašnjavati kad bi me pitali što to za mene predstavlja GSS. Pa bi ja to nekako plastično rekao, to je kao da pjevate u zboru, pa onda vikendom nekud idete na ta okupljanja, a nerijetko to bude tijekom tjedna. I mogao bih reći da poslodavci neki imaju više razumijevanja, neki manje, međutim, tu kao određeno rješenje vidimo, barem na jednoj simboličnoj, ako ne i možda i jednoj stvarnoj razini, da se poslodavcima omogući određeni porezni benefiti za zapošljavanje pripadnika sustava civilne zaštite, odnosno GSS-a, ali ne samo u kontekstu toga da zadrže takve zaposlenike, nego da to bude jedna mjera privlačenja gdje će biti poželjno zaposliti nekoga tko je član GSS-a, jer zaista te osobe izdvajaju svoje privatno vrijeme i žive taj život da bi nekome pomogli i učinili ovo naše društvo sigurnim.